moj prijatelj veliki s kojim smo proveli toliko godina u Šahtjeru i ne samo da smo skupa igrali, smo postali obiteljski prijatelji. On je veliki čovjek i jedan veliki igrač i legenda našeg kluba. I svaki dan se čujemo, ovo je prvi put da se vidimo nakon ne znam koliko mjeseci. Naravno da mi je drago, bio je juče na našem treningu, ja sam danas obećao njemu doći na vaš trening da se vidi malo i sa šefom i sa sportskim. To su moji prijatelji s kojima sam igrao, protiv koji sam igrao, radi dobre rezultate. Stojković je zabijao golove. I tako, Lazar Marković je tu isto kojeg znam. Prema tome, jako lijepo prisjetiti se nekih starih dana, lijepih trenutaka i uvijek mi je drago vidjeti Dulja, ja posebno i vas sve ostale ovdje. Koliko je COVID uopšte promijenio čitavu fudbalsku situaciju, da ne možemo da putujemo, da vidimo jedne druge, da se situacija na samim treninzima i na utakmicama promijenila? Prosto sada se igra toliko bez publike da je to nenormalno stanje postalo negde nova normalnost. Pa to, trebamo se adaptirati današnjoj situaciji. Nažalost, situacija nije dobra u svijetu, pogotovo za nogomet. Nema navijača, ali mi koji smo bili prijatelji, mi dalje ostajemo prijatelji. Bez obzira se vidimo, ne vidimo, čujemo se svaki dan, razmjenjujemo informacije i to je ono što nam daje motiv za budućnost. Prema tome, moramo se primiti u situaciji. Teška je situacija, pogotovo za Partizan ili ne znam, za Hajduk Split, jer mi znamo koliko znače njima navijači takvim klubovima, odnosno svima, i moramo se prilagoditi i idemo dalje. Čekamo neka bolja vremena, nadamo se da će vakcina brzo promijeniti svijet u boljem smjeru. Koliko se nedostatak navijača osjeti u Ukrajini? Pa svugdje se osjeti. Ja mislim u nogometnom svijetu da je to veliki hendikep za svaki klub, jer navijač su svugdje 12. igrač. I oni ti daju ono što ti niko ne može dati. Daju ti krila, daju ti podršku kad je treba, navijaju i ono, to je ona draža stvar nogometna koja nedostaje. Ali nadamo se da će se brzo vratiti. Znam da si fokusiran prvenstveno na svoju ekipu, ali evo zbog Igora, budući da se stalno čujete, koliko uspevaš da pratiš Partizan? Čula sam da si malo pripitao za neke igrače pa su ti objašnjavali ko je gde otišao. Jel pratiš ove mlađe, ove starije, znaš? Pa igrači iz bivše Jugoslavije, iz prostora bivše Jugoslavije. Ima ih jako puno dobrih, mladih talenata. U Hrvatskoj ima jako puno igrača koji su većinom u Dinamo Zagrebu i Hajduk Splitu. Isto tako su u Partizanu i Zvezdi. Sigurno ne samo da su nama interesantni mladi top talenti, nego u cijeloj Evropi. Vi prodajete igrače i u Manchester City, i u Almeriju i ne znam di. Velika je povijest Partizanovih igrača koji su otišli u velike klubove. Prema tome, naša skautska služba drži i cijeli Balkan pod kontrolom, gleda i ako bude neko interesantan, sigurno da će biti na našem papiru. Je li ti neko ovako od naših zapao za oko? Evo, znaš Lazara Markovića, znaš Stojkovića, ovi mlađi? Pa pratimo ih i gledamo puno utakmica, pratim i Vojvodinu gdje moj brat Lala je trener i Deki Stanković je u Zvezdi i Partizan je na drugom mjestu, sada bit će interesantno prvenstvo. Pratimo sve. Sa kim ti je najnezgodnije bilo da igraš, odnosno protiv koga? Evo, rekao si Stojkić, tu si davao golove, a ko je možda najviše davao golove tvoje ekipi u tom periodu? Pa dobro, Stojke je golman, Lala je štoper, Duki je veznik koji se ne ubacuje puno u napad, prema tome nije bilo baš... Evo. Nije bilo baš puno situacija gdje smo primali golove, ali dobro. Da. Evo, zovete Igor Dulje, moram da prekinem. Hvala ti puno, pa se vidim. Hvala.